Intervju Medija servisa. Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u novi intervju tjedna Medija servista. Naravno, gost je danas sportski, zaslužio to Tin Srbić, najbolji hrvatski gimnastičar koji je postao europski prvak na Prečiju u Antaliji. Tin, dobar dan i hvala što ste došli. Dobar dan i hvala vama na pozivu. Naravno, čestitam i u ime Medija servisa i u svoj osobno na ovom fantastičnom dosegu. Za one koji možda ne znaju, 7. veliko natjecanje, 6. medalja za vas. Kakav je osjećaj bio osvojiti tu medalju i probuditi se ujutro sa spoznanjem da ste prvak Europe? Pa da, meni je nekak na ovom europskom najbitnije bilo da odradim ono što sam trenirao jako dobro. Napokon se pogodilo nekakvih par mjeseci mojih treninga bez ozljeda i bez nekakvih ni fizičkih ni psihičkih problema. I čim sam se ja tako dobro osjećao, forma je skočila, došao sam na to europsko spreman i kad sam to, najzadovoljniji sam bio u onom trenutku kad sam doskočio jer sam odradio svoje. Ne? A sad ta zlatna medalja je samo neki šlag na tortu, ne, ali ne znam, ne osjećam se nikak drugačije osim da sam jako sretan i to je to doslovno. Jeste li prije nekakvih pola godine mogli očekivati kad ste, da tako kažem, nakon neuspješnih kvalifikacija na svjetskom prvenstvu u Liverpoolu, dakle niste uspjeli, da ćete se tako brzo vratiti i to ne u sam svjetski vrh, nego na europski vrh, nego na vrh? Pa iskreno nisam vjerovao da mogu tak brzo, iskreno, zato što bila je jako teška ta prošla godina, prvenstveno zbog ozljede ključne kosti, druga stvar zbog te nekakve promjene gimnastičkih tih pravila, pogotovo na Preći gdje sam morao mijenjati cijeli svoj koncept vježbe, nove elemente učiti, što je jako jedan dugotrajan proces, ja sam ga morao jako brzo napraviti i nisam se dobro uopće osjećao u toj vježbi prošle godine, ništa nije bilo kak treba i iskreno nisam vjerovao da toliko baš brzo se mogu vratiti na europski vrh, ali kažem, krajem godine, početkom ove je nekako počelo sve sjedat na svoje i tu nekakvu pripremu za europsko sam odradio doslovno savršeno. Ova ozljeda ključne kosti, dosta ružno to zvuči, ruke ste nam pokazali prije ovog dolaska, to je više zapravo kod gimnastičara nisu ozljede, ali ova ozljeda vas je usporila, koliko je bila bolna i jeste se sada konačno oporavili skroz od nje? Pa ta ozljeda me baš jako i usporila i unazadila jer je jako čudna ozljeda, ispala mi je ključna kost baš na ovom unutarnjem zglobu i ne bi očekivao na prvu da će biti toliko komplicirano, a na kraju je trajalo godinu dana praktički do nekakvog, čak ne bih rekao sad ni 100% oporavka, ali do trenutka sada gdje napokon nemam psihički nekakvih problema dok izvodim neke elemente, hoće li se to opet desiti ili neće i gdje nema neke prevelike boli, tako da rekao bi stvarno jedna od težih ozljeda i možda baš zato što kad sam se napokon iz toga izvukao je i krenulo sve na bolje. Jeste li svjesni da, iako imate tek 26 godina, da već sada spadate u red najvećih hrvatskih sportaša svih vremena? Pa, mislim da jesam svjestan toga, ali ne razmišljam puno o tome još dok ne osjećam da je kraj moje karijere blizu. Kad dođe taj trenutak možda počnem malo više razmišljati o tim nekakvim stvarima, ali mislim nije mi to nikada, ni kad sam bio klinac, bio neki cilj postati jedan od najvećih sportaša u Hrvatskoj, tako da nisam se time vodio i kažem o tome ću razmišljati, malo analizirati kad bude blizu kraja. Koji je sljedeći cilj? To je naravno pitanje koje se samo po sebi nameće. Jel može se kao nekakav cilj staviti olimpijsko zlato? Pa ja zapravo nikad ni prije ovog europskog zlata nisam govorio za ciljeve baš tako nekakve konkretne kao što sam rekao da želim europsko zlato osvojiti jednom u karijeri. To je bio prvi put da sam tak nešto uopće i izjavio jer sam stvarno osjećao da je to moguće, ali do kraja karijere, a ne ovak brzo. I jako mi je drago da sam to već sad uspio i nisam uspio uzeti si dovoljno vremena da razmislim kakav cilj si postaviti za dalje. Mislim da olimpijsko zlato u gimnastici je malo ipak nerealno za uopće najavljivati, pa čak koliko god ti dobar bio. Jednostavno je sustav kvalifikacija takav da postoji vjerojatnost da ja ni ne odem na olimpijske igre kao europski prvak ili možda čak i svjetski viceprvak krajem godine. Tako da rađe bi da prođu kvalifikacije, da vidim gdje sam, šta sam, pa onda mogu možda nešto takvo uopće probati razmišljati o tome. Ne? Tako da olimpijsko zlato sigurno neću ja sam nikad najavljivati ili postavljati si ko neki cilj, jer mislim da sam si ciljeve možda ispunio, a sad imam veliku želju samo još napredovati jer se napokon osjećam jako dobro.
Kad sad spominjete taj napredak, koliko mislite da ste napredovali od 2017. kad ste osvojili zlato u Montrealu kao gimnastičar, kao čovjek, kao osoba i kao zapravo čovjek koji pomiče granice jer se i gimnastika mijenjali su se pravila, bodovanje, sve tako to. Pa da, mislim da gimnastički kao taj neki, ja reći, sportski čovjek u sportskom životu, da nisam se ja puno tu mijenjao, motiv, želja za radom i svašta to je ostalo isto. Mislim da sam puno nekakvih životnih stvari onako naučio kroz evo sad taj period života i kroz te velike rezultate i kroz nekakve i teške stvari u životu, a i one jako dobre kad malo poletiš pa kad se malo spustiš na zemlju i tako, sve te neke turbulentne stvari. Mislim da sam puno više iz sporta izvukao općenito u životnom smislu nego u samom sportskom, jer kažem motiv i želja i zapravo ljubav prema toj gimnastici su mi praktički isti. Jednostavno jako volim to što radim, pogotovo kad se ovako dobro osjećam. Tako da ne bih rekao da sam se puno mijenjao kao čovjek, ali mislim da sam dosta ovako iskusniji i da sam puno toga životnog naučio. Ne treba biti previše pametan da bi se zaključio da će na svjetskom prvenstvu u Antwerpenu, koje čini mi se u jesen ove godine, treba se misliti opet nešto novo kako bi se na svjetskoj nekakvoj toj velikoj smotri moglo konkurirati Japancima, Kinezima, Amerikancima i svima drugima. Kakav je onda plan? To je nama plan da sada u ovih pa ima, ajmo reći, pola godine do tog svjetskog prvenstva da probamo ovu vježbu sad koja je bila u finalu europskog još nadograditi sa jednim elementom, možda dva, ali sa jednim elementom koji ja znam i već godinama ga natječem, samo je dosta kompliciran. Kada bi to ubacio u vježbu, to bi bila vježba početne ocjene 6.2 i onda sam, ja mislim, konkurentan i na toj svjetskoj razini, zato što Preča je u ovom trenutku stvarno svjetska sprava i doslovno postoji mogućnost da na svjetskom prvenstvu u Antwerpenu krajem godine da bude možda jedan Europljanin u finalu, a svi ostali van Europe. Tako da treba još puno raditi da se to pojača, a da izvedba ostane ista, da bi mogao konkurirati, ali u ovom trenutku sad, kako se osjećam, mislim da mogu. I to bi onda bilo zapravo tek dovoljno da se probate uz savršenu izvedbu ubaciti, da tako kažem, u borbu za medalju. Doslovno, ako bude jača vježba i savršena izvedba, tek onda se mogu boriti za medalje uopće na svjetskom prvenstvu, ali prije svega uopće proći kvalifikacije svjetskog prvenstva da uđeš među 8 u finale, znači tu već treba biti savršen, onda u finalu još malo bolji od tog savršenog, tako da ne razmišljam trenutno puno o tome jer ima još sad puno ovih nekih obveza van gimnastike koje moram trenutno obaviti da bi mogao se koncentrirati maksimalno na to, ali kažem opet, osjećam se spremno da dam sve od sebe i da to napadnem. Ja sam pričao puno i sa trenerom i rekao puno ljudi da sam, ono što sam naučio je da se ljudi boje dati sve od sebe, jer onda ako daš sve od sebe, a ne uspješ, razočaranje je kao maksimalno. A ja gledam to s druge strane, gledam ako dam sve od sebe, da onda znam da sam konkurentan, pa čak i ako se nešto ne uspije od onog što sam si želio, barem sam miran sa te neke unutarnje svoje strane da sam se potrudio i dao svoj maksimum. Ako bude sve savršeno, odete u Antwerpen, prođete kvalifikaciju, uđete u finale, što se treba dogoditi da se plasirate na olimpijske igre? Dakle, moram ući u finale, to je prvi uvjet. Onda kada uđemo u finale, ajmo to jednostavno onako objasniti u suštini. U gimnastici 12 ekipa muških ide na olimpijske igre i sada u finalu svjetskog prvenstva na Preći, ako budu svi osim mene iz tih ekipa koje su se već plasirale, dakle Japan, Kina, Amerika, Brazil će tu biti vjerojatno, kineski Taipei, Francuska, bla bla, ako svi ti ostalih 7 u finalu budu iz tih zemalja, sigurno idem na olimpijske, makar bio 8. ili 1. Ako bude još jedan uz mene sa Cipra, iz Izraela, Australije, koji nisu iz tih ekipa, moram biti bolji od tog jednog. Dakle, moguće da taj jedan bude prvi, a ja drugi i ne ideš na olimpijske igre. Ti moraš biti najbolji u finalu kad makneš te ekipe koje su se već plasirale. Tako da onako, situacija potencijalnih je puno, moguće da ne bude ni jedan uopće u finalu koji iz zemalja koje se nisu već plasirale, moguće da nas bude 5, tako da tek kad kvalifikacije se odrade, kad vidiš kojih 8 je u finalu, možeš znati jesi li se već plasirao ili moraš od nekog biti bolji. Ako i to ne uspijem, sva sreća, evo od ovog ciklusa su nam i ti svjetski kupovi iduće godine kvalifikacijski za olimpijske, prva 4 svjetska kupa u godini i od ta 3 najbolja sti se broj kao rezultat, ko ima najviše bodova ide na olimpijske igre. Mislim da je tu ipak moja neka šansa malo veća s obzirom da su 4 svjetska kupa više prilika, a ja sam dosta ovako konstantan u svojim izvedbama, pa mislim da je meni puno lakše kad je 4 natjecanja nego jedno.
Dugo već surađujete sa trenerom Lucijanom Krcem, vrijedi naravno čovjeka isto spomenuti, jako je zaslužan uz vaš talent i rad za to što ste postigli. Suradnja je, pretpostavljam, nastavljate dalje, kako ju opisujete od 1 do 10? Pa, meni je 10, sad nadam se da i njemu i vjerujem da je, zato što dobro surađujemo u tom jednom profesionalnom dijelu. On meni odgovara kao trener, ja njemu, naravno tu uvijek ima nekakvih razmirica koje se, ali to je normalno u bilo kakvom odnosu. Što sam ja stariji, toliko se naš odnos taj malo i mijenja, malo i onako i privatno odnos bolji, ne možemo više stvari razgovarati, ja mogu biti iskreniji, nije me sram govoriti probleme možda koje imam, koje mu moram reći da on zna prilagoditi trening ako se nešto događa u mom životu što nije možda dobro, da izvodim nekakve teške ili opasne stvari na treningu, da se ne povrijedim, tako da on pazi na sve te stvari i mislim da odnos nam je 10 od 10 i nadam se do kraja karijere da ćemo surađivati zajedno, jer mislim da nema smisla da to mijenjamo. Sad smo nekih 17 godina, već radimo skupa i šta nam je još, između 7 i 10 godina, valjda ćemo još zadržati. Još malo do punoljetnosti. Da. Kad smo već oko ovih odnosa, kakve odnose imate sa obožavateljima? Vjerujem da vas već dugo prepoznaju i mimo vaše Dubrave. Pa mislim onak lijepi osjećaj kada te ljudi čak i na cesti u autu prepoznaju pa spuštaju prozor da ti čestitaju tako i mislim da imam jedan normalan ljudski odnos, da razumijem da bi ja možda za nekog kome se tako divim kad ga vidim isto tako reagirao, pa onda pokušavam biti jednostavno što normalnije mogući i sve te ljude isto tak cijenim kao što oni cijene mene. Je li on gimnastika za sada dala ono što ste vi dali njoj ili još imate rezerve? Pa koliko sam joj dao, mislim da ima još rezerve, iako mi je dala jako, jako puno. Najviše kažem u tom životnom smislu, puno tog sam naučio, ali dao sam jako puno i mislim da ima tu još do kraja karijere da se svašta dogodi. Pred kraj ovog razgovora ne možemo završiti ovaj razgovor, intervju tjedna Medija servisa, da ne pričamo i o vašoj velikoj ljubavi, to je nogomet. Poznate da ste veliki navijač, ajmo se sad zadržati za početak hrvatske nogometne reprezentacije. Je li istina da idete na završnicu Lige nacija? Pa tako je, da, nisam nikad u životu bio na tekmi hrvatske reprezentacije van Hrvatske. Prvi put uopće da sam u svom kalendaru onako imao taj baš tjedan nekako slobodan da odem sa ekipom u Nizozemsku i stvarno mi je jako drago, baš se onak veselim tome, jer kažem, nisam nikad u životu imao takvu priliku, uvijek nekako ne možeš tih tjedan dana uzeti zbog treninga, natjecanja i svega. Sad se poklopilo da mogu i jedva čekam, bit ću tamo sa svojom ekipom navijat, sa svim ostalim hrvatskim navijačima i nadam se najboljem rezultatu. Znači prognoza, osvajanje? Moram to prognozirati, ne moram prognozirati 2 poraza, tako da stvarno vjerujem da će uspjeti to osvojiti. Možda ljudi nisu doživljavali tu Ligu nacija kao nešto važno, ali čim se dogodi da smo među najboljima, onda je odjednom i važno, ali igračima je, vjerujem, bilo važno od samog početka i nadam se da će uspjeti to kad su si zacrtali ostvariti. Kao dečko iz Dubrave, naravno jasno je da navijate za Dinamo. Kako gledate na posljednje rezultate i ove stvari koje su se dogodile u promjenama? Bilo je jako turbulentno, da, i pričao sam sa dosta ljudi koji možda imaju čak više informacije nego ja, tako da jako mi je drago da je situacija sad ovakva kakva je, da se ide u tom jednom smjeru, da je Bišćan trener, da je Šimić tu unutra, ti nekakvi dečki koji su istasali u Dinamu i koji su pravi dinamovci da sada na jedan način vode klub. Vidi se i po zadnjoj pogotovo utakmici, vjerujem da će se vidjeti u budućnosti da je to dalo jedan pozitivan šok. Nadam se da će tak nastaviti. Stvarno imam vjeru da opet može biti dobrih sezona europskih. Dok odrađujete ove medijske stvari nakon zasluženog uspjeha, velikog uspjeha u Antaliji, kakvi su zapravo sljedeći planovi ovako za kraj? Jel već radite na ovom težem elementu i težem pripremi za Antwerpen? Da, mi je trener kao ovaj tjedan da si uzmem da sve obavim šta treba obaviti van dvorane, ali bio sam i jučer i danas na treningu već ujutro, čisto da tijelo ostane u stanju, da baš mogu od ponedjeljka odmah nastaviti sa uvježbavanjem tog novog elementa, komponirati zapravo u tu vježbu i to je sad plan. To je do Challenge Kupa u Osijeku, to nam je početkom 6. mjeseca, tamo već isprobat taj element možda u nekoj lakšoj verziji vježbe,
I to je nekakva zadnja priprema, to je ajmo reći zadnje natjecanje u ovom prvom dijelu sezone. Tu ću se isprobati i onda kasnije, krajem godine, to jest prije svjetskog prvenstva, imam Challenge Cup u Parizu gdje ću baš 100% isprobati tu vježbu koju planiram raditi na svjetskom prvenstvu i stvarno sam onak pozitivan, vjerujem da to mogu. Znači i Pariz je u kombinaciji, to je dobra overtira za iduću godinu. Da, u istoj dvorani natjecanje na Challenge Cupu u Parizu gdje će biti olimpijske igre u Parizu na istim spravama, tako da eto, svake godine idemo tamo i možda je došlo vrijeme da i na olimpijske igre odemo tamo, ali o tom potom. Poslije svjetskog prvenstva se možemo o tom malo bolje razgovarati. Tin, hvala puno na ovom razgovoru. Hvala vama. Bio je ovo Tin Srbić, europski prvak na preći, koji je naravno osvojio to u Turskoj Antaliji. Do sljedećeg intervjua Tjedna Medija Servisa. Doviđenja. Intervju Medija Servisa.